Ponovno crni vikend na osječko-baranjskim prometnicama. Od zadobivenih je ozljeda jučer oko 17 sati u osječkoj bolnici preminuo 7-godišnji dječak. Na njega je u petak u Bijelome Brdu naletio osobni automobil. Protiv 55-godišnjeg vozača podnesena je kaznena prijava. Kobna je prometna nesreća bila i za 36-godišnjaka na Đakovačkoj obilaznici, koji je u subotu oko 22 sata i 40 minuta izgubio nadzor nad vozilom, sletio u kanal, ispao iz automobila i na mjestu poginuo. Nije bio vezan zaštitnim pojasom. Bila je to već 11. smrtno stradala osoba u prometnim nesrećama u prvih 6 mjeseci ove godine, što je 2 više u odnosu na isto razdoblje lani. Srpanj koji nam predstoji, koji je započeo, protekle godine 3 osobe su smrtno stradale, u kolovozu također 3 i tijekom jeseni, svaki mjesec jesenski obilježene su 3 poginule osobe. Stoga upozorenje znači vozačima na poštivanje prometnih propisa kako se ovakve događaje ne bi događali. Nadamo se da takvih događaja nećemo imati u narednom razdoblju. Ja ću istaknuti da su ove godine smrtno stradala 3 pješaka, 7 vozača i 1 putnik. I dalje je najčešći uzrok prometnih nesreća neprilagođena brzina. U 11 slučajeva sa smrtnim posljedicama, 8 ih se dogodilo tijekom vikenda. Iz policije su izvijestili kako su tijekom vikenda zabilježili 46 kaznenih djela, od čega ponovno najviše krađa i teških krađa. Najavili su i tradicionalnu policijsku operativnu akciju za turističku sezonu Turs. Sročen je projekt informacijom za ugodan odmor, čija svrha projekta je da se pojedinim osobama, dakle turistima, kao ciljane skupini, pojasne mjere radnje u cilju zaštite osobne sigurnosti, zaštite imovine i svih drugih oblika ugrožavanja koje su vezane za siguran i ugodan boravak u Republici Hrvatskoj, a poglavito u Županiji Osječko-baranjskoj. Partner u provedbi projekta je turistička zajednica, u čijoj će suradnji policija na graničnom prijelazu Donji Miholjac turistima tokom turističke sezone dijeliti prigodne promotivne letke.